U Republici Srpskoj sutra ujutro na krajnjem sjeveru oblačno sa kišom povremeno, a u ostalim krajevima malo do umjereno oblačno. Tokom prijepodneva oblačno se širi kao ostalim krajevima, donosit će kišu ponegdje i pljuskove. Popodne na sjeveru padavine prestaju. Vjetar slab do umjeren sjevernih smjerova, pri nailasku fronta prolazno pojačan i jak. Najviša dnevna temperatura danas je u većini krajeva bila od 22 do 28, dok će sutra biti od 10 do 17 stepeni. U četvrtak ujutru u većini krajeva oblačno sa kišom na jugu, ponegdje na istoku i u centralnim krajevima. Tokom dana zadržava se oblačno i svježe vrijeme uz postepen prestanak padavina. Najviša dnevna temperatura u većini krajeva od 11 do 16 stepeni. U petak vedro i svježije ponegdje oko rijeka i po kotlinama sa maglom. Tokom dana sunčano osim na sjeveroistoku gdje će biti male do umjerene prolazne oblačnosti. Najviša dnevna temperatura od 13 do 20, na planinama oko 10, a na jugu do 22 stepena. U subotu ujutru u većini krajeva vedro i svježije, ponegdje oko rijeka i po kotlinama sa maglom. Tokom dana sunčano i malo toplije uz dnevnu temperaturu od 19 do 23, na planinama oko 16, a na jugu do 26 stepeni Celzusa.